Super je ispalo. Ajmo otpjevati refren. Ajde. ¿Qué más da? Lo que siento es diferente si tú estás. No me importa lo que tienes para dar. En tus ojos puedo estar. Si me miras no precisas hablar. Tal vez eres mi otra mitad. Mateo, zaboravila sam tekst. Pa ne shvaćam, sad smo ju pjevali. Imam toliko toga u glavi, školu, završni, pjesmu, open. Daj mi ruku. Ne znam kako ću sve Daj mi izvesti. ruku. Ej, ne grizem. Daj mi ruku. Napravit ćemo jednu vježbu. Duboko diši. Dobro. Jel si već bolje? Mislim da da. Kako to misliš? Da. Dobro. Ako zaboraviš riječi, samo pjevuši ili me možeš pogledati u oči i ja te pratim. Povezanost je jako bitna i uvijek pali. Vjeruješ mi? Naravno da ti vjerujem. Ovako, tu ti je pjesma, tako da možeš vježbati. Najvažnije je da se zabavimo. A ti to dobro znaš, bolje od ikog. Pogotovo jer smo skupa i sigurno će biti super. Pomoći ću ti sa završnim, ha? Hvala ti. Promjena teme. Dobro. Bliži se kraj škole. I kamo si mislila za praznike? Pa, voljela bih se vratiti u Meksiko, u svoju zemlju, ali još uvijek ne znam. A ti, znaš već kamo ideš? Ja sigurno idem u Italiju i ne znam hoću li se vratiti u Blik. Kako ne znaš? Mateo, promijenit ćeš školu. Da, i školu, i prijatelje, i zemlju. Sjećaš se kad sam ti rekao da se stalno selimo? Eto. Iako sam rođen u Italiji, nemam kao ti mjesto na kojem sam svoj na svom. Oduvijek se selimo. Selimo se stalno i to je to. Nemoguće zavoljeti neko mjesto ako nikad nisi na miru tamo. Znaš šta? To mjesto je tamo gdje ti je srce. Onda ću i dalje tražiti svoje mjesto. Falit ćeš mi, mala. Bok, I evo Simona. imam loše vijesti. Jimmy Ramiro odlazi iz rolera. Molim, ali zašto? Zato što to znači? Ne idu s nama na natjecanje. I to onda znači da nećemo nastupati na međunarodnom natjecanju. Ne, čekaj, moramo nešto poduzeti da ne odu, ali što da radimo? A mogu pitati Gastona da uskoči kao zamjena, ali svejedno će faliti jedna osoba. Ne, mislim da je najvažnije razgovarati s njima. Oni su nam prijatelji. Bez njih to nije isto. Tamara zna za to? Ono što znam je da je Marijano iza svega ovog. Nije moguće. Što? Meni je Marijano ponudio isto i nisam prihvatila. Znači, Marijano želi odvući sve ljude iz rolera? Ne brini, naći ćemo rješenje. Da. Dobro, nakon Opena ću pričati s Jimmy Ramirom, ne možemo pustiti da odu. Svi smo dio jedne ekipe. Da, ekipe. Ajde.